Sonja Jurić, odmori se, mama. Draga djeco, ovu sam slikovnicu posvetila svojoj majci Magdaleni, koja je preminula prije godinu dana. Kad nema mame, sve je drugačije i stalno se čini da će se odnekud pojaviti. Osobno vjerujem da nas majke na neki način uvijek čuvaju i da su stalno uz nas. Ovu slikovnicu također sam posvetila svima onima kojima mama nedostaje. Na isti način kao meni moja. Sonja Jurić. Zovem se Ema. Imam 6 godina. Svaki dan me moja tetka vodi u vrtić. To je vrtić pokraj naše zgrade. Pokraj naše zgrade je i osnovna škola. Na jesen će me tetka upisati u 1. razred. U vrtiću mi je lijepo. Tete su dobre, stalno nam smišljaju nove igre i čitaju bajke. Svaki dan nova igra, nova bajka. Ja nemam majku. Umrla je kad sam imala 4 godine. Tata mi nije puno govorio o tome, samo da je bolesna i da mora ležati u bolnici. Kasnije mi je tetka objasnila da mama više neće doći kući i da je ovaj sad na nebu. Tata puno radi. Radi dnevne i noćne smjene. Zato je odlučio da živim s djedom, bakom i tetkom. Blizu vrtića, blizu škole. Jednom sam čula kako tetka kroz plač govori baki: nikad se neću udati, moram se brinuti o Emi. I stvarno je brižna, poput mame. Čak ima istu plavu kosu i plave oči kao mama i ja. Spavamo u istome krevetu i svaku se večer pomolimo za mamu prije spavanja. U vrtiću svi imaju mamu, osim mene. Najteži dan mi je bio kad smo prošle godine slavili majčin dan. Na priredbi su sva djeca recitirala pjesmice o mami, a njihove su majke bile sretne i pljeskale su od radosti. Čak su dovele i drugu svoju djecu. Ja nemam ni mamu, ni brata, ni sestru. I kad sam recitirala pjesmicu o mami, gledala sam u tetku, a ona je krišom obrisala suze i izašla vani. Brzo se vratila i mahnula mi smiješeći se, iako su joj oči bile crvene. Ove su godine tete u vrtiću odlučile da za majčin dan bude izložba dječjih radova. Neka svatko nacrta svoju mamu, a ti, Ema, nacrte svoju tetku, je može? Ne može, rekla sam odlučno. I ja ću crtati mamu. Uzela sam veliki list papira iz mape i sjela za mali stol u kutu. Željela sam biti sama. Dajte mi samo plavu bojicu, zamolila sam tetu Draganu. A onda sam nacrtala nebo. Vedro plavo nebo i nekoliko oblaka. Jedan sam oblak nacrtala u obliku fotelje. Zatim sam na toj oblak fotelji nacrtala svoju mamu kako sjedi u toj nebeskoj fotelji u dugoj plavoj haljini. I oči sam je obojila u plavo. A onda sam nacrtala veliki osmijeh. Moja se mama voljela smijati. Ipak mi trebaju žuta i crvena bojica, rekla sam teti Dragani. Mamine usne obojila sam crvenom, a žutom bojicom narisala sam njezinu kosu, dugu do ramena. Zatim sam opet uzela plavu bojicu i na maminim leđima nacrtala krila. Nemojte se čuditi jer znam da moja mama pravi pravcati anđeo i da me čuva svaki dan i svaku noć. Kad sam završila crtež, svojim sam nevještim rukopisom napisala: odmori se, mama. Sad te više ništa ne boli. Izložba dječjih radova povodom majčina dana bila je sljedeći tjedan. Rekli su mi da je moj crtež najbolji i dobila sam nagradu. Veliki blok, veliki paket flomastera, novu pernicu
i pohvalnicu. Ravnateljica vrtića mi je rekla: Ema, tvoj je crtež najljepši. Samo nastavi crtati. Možda jednoga dana postaneš čuvena slikarica. Proplakala sam glasno. Ne znam što me spopalo. Nisam mogla prestati plakati. Ravnateljica me nježno zagrlila i poljubila, a onda su se oko mene skupila sva djeca iz vrtića, zagrlili su i meni ravnateljicu i taj krug postajao sve veći i veći. Činilo mi se da me cijeli svijet zagrlio. Tu fotografiju čuvam pokraj svoga kreveta. Posebno zato što se u jednome kutu vidi moj crtež s mamom na oblak fotelji. Ako ikad postanem slikarica, crtaću samo anđele s velikim krilima kako čuvaju svu djecu na svijetu. I crtaću svoju mamu kako sjedi i smiješi se na velikome bijelom oblaku.